Ali Mehmed Ali je mome. Mome nije brat, ako brat. Mome bratu koga poštujem, koga moja sva familija poštuje. Taman ko da mi je pravi brat, odađe mi. Stolac, poklonit ću mu pjesmu u sljedećoj knjizi. U stocu je grijeh prespavati zore, jer nigdje na svijetu ne postoje takve. Brige ovo svjetske mene i ne more, gdje Bog stvori roba damu i na fake. Da mi da svu raskoš u dalekom svijetu, uzet će mi ono oče duša sanja, vječno modro nebo i laste u letu, ili kad sunce granja, jutrom sakomanja. A ja čekam zore skomalja kad rude, kad umoran zatvojem štiglini me bude. I u trenu kad se saba dijeli s minom, ja se čiste duše ispričam s tišinom. I kojim maršinom bogatstva se mjere, kap bregaske vode, kako da mi plate. Ili vitke munare ponos moje vjere, ili puklaše šipke na vjetru kad klate. Ja bogatstvo svoje u očima nosim. U džepima pelim, dinarik uzrače, medovinom srca svakog draga rosim, dukati su moji smokve Petrovače, a ja čekam zore skomanja kad rude, kad umoran zaspem, slavuj me bude, i u tlenu kad se saba dijeli s tminom, ja se čiste duše ispričam s tišinom. Ovu pjesmu poklanjam mom amidžiću Mehmed Aliju.